Bakery, veliki pozdrav svima. Ja sam Marko i danas ću vam pokazati jednu svoju izmišljotinu. Palo mi je na pamet, radio sam medenu pitu, bijelu pitu, ovakvu, onakvu pitu. Palo mi je na pamet, ajde ja da ja napravim čokoladnu pitu. Sad čokoladna pita, ajmo reći na neki način je mađarica, ali ovo je nešto drugačije. Ovo je baš obična čokoladna pita, jako fina. Ovo je nekakav primjerak toga jako loš, zato što su to ostaci onoga što sam ja napravio. Vi ćete sad vidjeti kako sam napravio. Nina je imala imendan, pa je ovo bio jedan od kolača koje sam radio za imendan. Sve je pojedeno, ostala su ova dva nekakva jadna ostačića. Evo vidite donekle kako to izgleda. Jako je fino, stvarno su hvalili svi koji su probali. Sad ćete pogledati kako sam ja to radio, a prije toga samo da vam naglasim da su vam sastojci napisani dolje u opisu videa. Da bi to vidjeli, trebate ispod videa stisnuti na strelicu ili na prikaži više. Evo, sad pogledajte, a onda dođite vidjeti mene kako uživam u ovom. Ovdje imam šećer i gustin, to ću malo ovako promiješati. I onda ću tome dodati manju količinu mlijeka od one ukupne količine koja vam piše u opisu videa. Tek toliko da zamiješamo malo. Znači kao kada radite puding. Zamiješati u jednu pastu da vam ne nastanu grudice. Znači ne smijete dodati previše mlijeka jer onda će vam nastati grudice. Ja sam to čak možda malo i pretjerao. Dobro, to ide sa strane. A ostatak mlijeka ću uliti u lonac i staviti kuhati. Na laganoj do srednjoj vatri zagrijavam mlijeko. Mlijeko ću dodati i maslac i to ću otopiti. Čim vam se maslac utopio, odmah možete dodati ovu smjesu sa gustinom koju prije opet malo promiješajte. Znači ne trebate čekati da se to zakuha, to su gluposti, samo način kako da sve zeznete. Inače bi ja dodao već odmah na početku, ali nisam zbog otapanja maslaca. I sad to zamiješati i uz miješanje kuhati dok se ne zgusne. Evo, kuhate dok vam se ovako ne zgusne, također pojavljuju se ti mjehurići, to vam je isto znak, zgasite. I sada u ovako još toplo, vruće, kako god hoćete, dodajete sitnije natrganu čokoladu koliko možete. Potopite, pustite da se otopi, kasnije zamiješate i ostavite da se ohladi. Evo, sad ću pustiti da se ohladi i povremeno ću promiješati da mi se ne primi korica. Možete i staviti onu prozirnu foliju gore da dodiruje, da se ne stvara korica. Ovdje imam šećer, vanilin šećer i svinjsku masu, to ću ručno zamiješati koliko možete. Znači svinjska masa bi vam trebala biti na tome temperaturi, onda bi to trebalo biti lakše. Evo, naravno da to možete raditi mikserom. Sad ću dodati jaje. Zamiješajte. Evo, i sad ću dodati brašno u koje sam zamiješao kakao u prahu i prašak za pecivo. Mislim da sam vam sve rekao, uvijek imate sastojke pa ako sam nešto propustio, pogledajte. Ja ću to prosijati zato što mi kakao ima grudice. Evo, dodao sam polovicu smjese, to ću sad ručno zamiješati. Onda ću dodati drugu polovicu i prijeći na ruke. Evo, to sam malo zamijesio, vidim da će mi trebati malo mlijeka, znači dodajete mlijeko po potrebi. Ja ću krenuti sa dvije žlice, na primjer, pa dodati još ako bude potrebno. Tijesto je super, lagano ljepljivo, opet ništa se ne prima za ruke, jednostavno onako taj ljepljivi osjećaj malo pod rukama. I sad ću ga staviti malo u frižider, ali zapravo možemo vrlo brzo raditi s njim, ali ajde stavite na 15 minuta, pola sata u frižider. Krećemo na razvaljavanje, podijelio sam tijesto na tri jednaka dijela. Koristit ću vrećicu za razvaljavanje, tako je najjednostavnije, vi radite kako god želite. Ovo je jedna klasična vrećica za zamrzavanje, mislim da je od 3 litre. I ništa, valjam unutar nje.
Na trebate popraviti malo vrećicu jer se uvrće. Ovo nije baš neka najbolja vrećica, ima i boljih. Znači bolje su neke čvršće. Ali ovo mi je dobar oblik, pa eto, koristim ovu. Inače, ovo možete i prstima raditi. Tako da, to je na vama. Evo je, poravnajte još malo, kora je gotova, lijepa, tanka. Kojih 3 mm bi ja rekao, znači ja vam ne idem na duljinu koliko to mora biti, nego razvaljavam do 3 mm, pa koliko ispadne veličina kreme će biti dovoljno. Ne sam rekao bi 20x25, ne znam, lupam, 25x25. Evo, i sad napraviti ostale kore i onda ćemo ih peći. Evo, prva kora je spremna, lijepo izgleda, pažljivo sam izvadio iz vrećice, stavio na preokrenuti lim za pečenje, ovako na papiru za pečenje, i sad može u prethodno zagrijenu pečnicu na 180 stupnjeva. Peče se koji 10 minuta. Kore su gotove, ohlađene su. Kod ovih kore je malo teže odrediti kada su gotove. Znači, pecite ih kojih, evo, 9 minuta neka bude. Znači, šta možete primijetiti kada vam se zacrni po rubovima. A inače, stvarno je malo teže jer, eto, tamne su boje. Trebalo bi biti u redu. I sada ćemo to još staviti kratko sa strane. Idemo dovršiti našu kremu. Krema je ovdje, znači povremeno sam ju miješao, predivna, predivna krema. Vi možete stati na ovom. Možda bi trebalo mrvica još gustina dodati ako stajete na ovom, ali vjerojatno bi bilo dobro i ovako. I sada idemo dodati malo maslaca. Evo, maslac unutra. On treba biti obavezno na sobnoj temperaturi, baš omekšao i sad jednostavno izmiksati. I to je to. Znači, krema nam je fina, glatka, lijepa, sjajna, super je. I sad ćemo je malo rashladiti i onda kada bude onako fino maziva da nam se ipak drži, onda ćemo premaziti kore. Krema je rashlađena, evo ovdje je polovica, znači podijelite na dva dijela. Vi naravno možete i u tri pa će biti tanji sloj, znači onda ćete imati i na gornjem sloju, ja to neću. Ovdje mi je prva kora, tu mi čekaju druge kore koje sam pokrio da se ne suše. I sad jednostavno idemo se pozabaviti ovom divotom. Stavite kremu. To razmazati. Malo ostavite rubove kad pritisnemo da to može malo otići. E sad uzmite najružiju koru, na primjer za sredinu. Jo, ovo je čudna. One ne moraju nužno biti potpuno jednake, budemo rezali. Malo pritisnete. Sad ide druga polovica kreme, to isto razmazat. Evo, super. I na kraj ide najljepša kora. Evo, i sad kad ste to napravili, sad pokriti skrpom i staviti u frižider da se dobro prohladi i da se fino, fino pusti, jer ona je sada pretvrda, ona će sa vremenom pustiti, znači ja bih rekao koji 12 sati bi trebalo stajati. Klasika, bijela pita, medena pita i slično, svi ti kolači sa korama trebaju stajati. I kasnije, kad to odstoji, onda ćemo pustiti sa šećerom u prahu, ili vi kako god želite, i to je bilo to. Eto, vidjeli ste recept, nadam se da vam se sviđa i sad je vrijeme za probu. Prije probe samo ću naglasiti, prva stvar, vidite, ovo nije neki baš jako visok kolač, ako želite viši, onda prva stvar, ili možete poduplati recept, ovo nije veliki recept, znači poduplajte recept i napravite kore od 4-5 mm debljine, pa onako, znači malo veće od onoga, opet da bude malo deblje, pa će vam biti viša. Eto, igrajte se, u svakom slučaju jako je fino. I ono što ću naglasiti, može vam se događati da vam gornja korica malo puca. Evo sad mislim kad bi se rezalo ne bi pucalo jer se baš ono pravo opustilo. Ali ako režete idući dan, kako bi trebalo pričekat, kad prenoći, onda može malo pucat. E sad, možete to prikriti sa čokoladnom glazurom. Ja ću vam dolje u opis videa staviti čokoladnu glazuru koju ja obožavam i koju radim sad pogotovo u zadnje vrijeme non stop. Tako da eto, možete gore, umjesto ja sam stavio šećer u prahu, vi možete čokoladnu glazuru. Eto, vrijeme za probu. Uf, to bi se ustima.
Ja ću se nastaviti družiti sa ovom divotom, prije toga ću vas pozdraviti. Pretplatite se na kanal ako još niste, besplatno je, pa zašto ne bi. Ako napravite ovaj recept ili bilo koji drugi, javite mi. I to je bilo to. Hvala vam. Bog!